Ok, nalazimo se u Jerezu. Danas smo odradili probnu vožnju sa Amelom 50. Amel 50 je novi model brodogradilišta Amel i napravili su popriličan zaokret u dizajnu. Ovdje je Amel 55 sa, kao što vidimo, cash riggingom, znači dva jarbola. Ovdje je stari 54 i sad novi je, ima slup, odnosno jedan samo jarbol. Kao što vidimo, od iza je velika platforma, električni se spušta i što je zanimljivo, brod ima dva kormila kao što vidite tamo i to je poprilično zaokret u dizajnu Amel brodova. Odradili smo cijeli dan, tako reći, od jutros do 10 do 5 popodne i ja sam jako zadovoljan. Ajmo sad vidjeti iznutra šta nam pruža brod. Sačekat ćemo da nam dignu platformu tako da možemo ući unutra. Ovdje su, kao što vidite, izvlačive škale. Bočni prolazi su ekstremno široki. I evo, sad možemo unutra. Ovdje iza je veliko spremište u koji stanu svi blokobrani, čak i gumenjak, vambrovski motor. Sve što treba ispod ovih poklopaca su timuni. Tu je isto tako i autopilot. Jako veliko spremište. Ovdje imamo još sa strane jedno spremište u koje stanu mezomariner, konopi i razne stvari. Isto tako i s one strane druge. Možemo malo napred. Ono što je zanimljivo je da ova ograda je, znači, pun je inox, nema sajle, nema ništa. Vrlo sigurno kretanje, dosta je visoka, jedno 70 cm. Zanimljivost Amela je da on nema tik, nego ima ovo plastičnu koja je direktno u dželkotu se radi. Ovdje imamo spremište. Znači, može dženaker, kao što sad vidite, unutra je dženaker na furling sistem. Dalje je spremište za lanac i tu je pristup Balkasteru. Brod ima cutter rigging koji su, znači, električno je namotavanje, ali se ovdje može staviti ručica od vinča. Ako zataji struja, može se ručno namotati. Brod ima i dženaker, tamo napred se hvata. Prozori su, znači, svi flash deck ravni sa palubom i otvaraju se prema gore. Ono što je zanimljivo kod Amela je da on ima vlastitu proizvodnju jarbola. Znači, ne koristi ni zelder, ni samotransparac, ni ništa, nego je rade svoj električno namotavanje, ali može i ručno ako zataji elektrika. Ovdje sa strane isto imamo jedno veliko spremište. Tu je, tanka se voda, tamo se tanka nafta. Isto jako zanimljivo. I isto i s ove strane, kao što smo vidjeli prije, isto još jedno spremište. Spremišta nikad dosta, ali na ovom brodu i stvarno ne manjka. Može se zaključati svako spremište. Ovdje je veliko sunčalište. Sad idemo u kokpit. Kokpit je, za centralni kokpit, jako velik. Ono što je ok, što smo ovdje potpuno zaštićeni od svih vrsta vjetrova, kaplje i vode, svega. Ovo se može povući i onda je to kompletno zatvoreno, s tim da se može zatvoriti sve sa strane, pa se upali grijanje i onda se može lijepo uživati bez obzira na vremenske uvjete. Kormilačka pozicija je malo čudna u odnosu na jedrilicu, ali za ovaj brod je super. Kao sam rekao, brod ima izvlačivi traster,
Sad ovdje imamo Foruno ploter, autopilot 1, autopilot 2. Zanimljivo je da su oba dva autopilota potpuno nezavisni jedan od drugoga, znači ako jedan crkne, ugasimo, upalimo drugi. Ovo su prekidači za svjetla i ovdje sad imamo sve push button, znači vinčevi, ovo je za odrolavanje dženove, odrolavanje floka, odrolavanje glavnog jedra, sve je na struju, znači nije potrebno ništa. Sad ovdje imamo strojarnicu, strojarnica je po meni najdraži dio ovoga broda. Ono što je zanimljivo, sad ću vam pokazati, za razliku od drugih brodova, je da je sve, samo da se ja uvučem, znači ovdje su svi sistemi smješteni. Nijedna pumpa, ništa nije u brodu, sve je smješteno u strojarnicu. Motor je Volvo Penta D3 110 konja. Ovdje imamo generator. Onda imamo desalinizator ovdje. Ono što je zanimljivo je da je ovo jedan jedini usis mora, gdje poslije filtera ide ova račva i onda sad ide voda za motor, za desalinizator, za generator, za klimu. Znači samo jedan usis mora i samo jedno mjesto na kojem može puštati brod. Za razliku od ovih masovno produkciji brodova koji imaju 10 usisa i 10 mogućnosti puštanja. Ovo je stvarno jako pametno napravljeno. Ovdje imamo punjač, još jedan inverter, ovo su filteri za desalinizator, bilge pumpa za strojarnicu, plus ima bilge pumpa dvije u stvari za unutrašnjost, jedna je električna, jedna je manualna. Ovdje je 220 volti, također ovdje gore grijanje od klime, sve u svemu onako kako bi trebalo izgledati na svim brodovima, ali ne izgleda. Dobra činjenica je da treba biti brod dovoljno velik za ovako nešto moći izvesti. Brod nema sail drive, nego je osovina. Poslije ću vam pokazati propelu kako se vidi lijepo. Ajmo malo vani. I sad idemo unutra. Idemo sa krme. Otraga je jedna velika krmena kabina. Ovdje je WC sa odvojenim tušem. WC je naravno električni, kako i treba biti na ovom brodu. Tu iza je crni tank. Ovdje je ventil dolje od crnog tanka. Slobodnim padom se prazni. I sad tu imamo spremišta. Ovdje je veš mašina zajedno sa sušilicom. Ovdje imamo klasično za razne stvari. Tuš je poprilično komotan. I sad dolazimo do krmene kabine. Sad ću vam pokazati nešto što nema svaki brod. A to je prozor na kojem se vidi propela. Znači ako je nešto povuklo, odmah provjerite da li je problem sa propelom ili s nečim drugim. Ovdje imamo jedan klasični stol da se žene ima gdje šminkati. I ovo su sad sve spremišta okolo broda. Ovdje se ova dva prozora otvaraju, plus ovdje i tamo. Znači 4 prozora se otvaraju, plus ovdje 5. Znači 5 prozora se otvaraju, tako da ventilacije ima dosta. Ormar jedan, drugi, samo da se nama otvori. Evo ga, stvarno mjesta ima poprilično puno. Krevet je king size i ovdje su nam glavni prekidači za baterije. Jako puno mjesta, s tim da može i u vodu. Što se tiče kuhinje, frižider 1, frižider 2, mašina za suđe, ovdje imamo sad ladice, ovdje smeće, ovdje također isto
spremište SDR1. Tu je još jedan. Stane stvarno jako dugo. Mikrovalna. Ovdje imamo sad raznih spremišta. Tu. Ovdje je na izvlačenje. Ono što je zanimljivo je da kad se izvuče, ovdje ispod je staklo, tako da možete točno vidjeti gdje se što nalazi, bez da kopate previše. Također ovdje isto spremište, tako i tamo. Ova radna ploha ima uzvišenje, tako da ako je nešto vode, ne ide ništa vani, sve ostaje tu. I ovdje dalje sve spremišta, ovdje isto tako sa staklom, tako da se vidi šta je šta. Ovdje razne ladice, također ovdje. Ono što je zanimljivo, da se ovo tu izvadi, prebaci ovdje, tako da se ladica ne može nikako slučajno otvoriti. Nije neka mudrost, ali se treba sjetiti. Također spremište ispod svih klupa, isto tako i u podu. Mjesta, evo ovdje isisivač našao svoje mjesto i također ovdje veliki jedan prostor, da li za vino, da li za bilo što drugo. Navigacijski stol je tu. Ovo je panel 220, ovo je 24 volta. Ovdje su sve što nam treba, znači zapaliti navigacijska svjetla, voda, nafta. Klasično ovdje unutra stvari. Stol može biti ogroman, kao što vidite, i onda tu može 8 ljudi jako lijepo sjesti i jesti. Isto tako ovdje tu su sve spremišta, ovdje i tamo i tu, tako da stvarno ne manjka nikakvog prostora. Što se tiče boje drveta, on dolazi u seriji u svjetlom, ovo je doplata američki valnut, doplata je nekih 12.000 eura, ali meni se puno više sviđa nego ono svjetlo. Ovdje ispod imamo još jedan dodatni zamrzivač, tako da ona dva držimo ko frižidere, a ova dva kao zamrzivač. Ovdje imamo jednu kabinu sa krevetima na kat, nije neka sreća, ali zadovoljava potrebe. Još jedan WC sa odvojenim tušem, isto crne tanke tu. Električno je ispiranje, ovo je od klime, otvor. I sad ovdje napred, ogromna kabina sa velikim krevetom i ispod također velikim spremištem gdje stane sve živo. Plus dodatno još ispod imamo spremište. I sa strane sve okolo, 4 velika plus jedan ormar tu i još jedan ormar ovdje. Odavde možemo pristupiti WC-u i tu u podu imamo još dodatna spremišta. I jedan i drugi. Super. Svjetla ima dosta, ovi prozori se otvaraju, može biti ovo sjenilo, plus s druge strane za komarce. Pogledajte samo kako su ove kvalitetno napravljene ručke sa amortizerom, za razliku od drugih brodova. Ono što je zanimljivo, što se ova vrata, znači ovdje se umetne, zavida se i tu dođe jedna šipka i ova vrata su potpuno vodonepropusna. Znači uslijed prodora mora bilo gdje u pramcu, voda neće ići dalje u salon. Isto tako je i sa krmenom kabinom koja je potpuno vodonepropusna. I to je velika stavka, jer ako štetite pramac ili krmu, salon će ostati bez vode i brod neće potonuti. Šta još reći? Što se tiče cijene, osnovna cijena je 800.000 eura. Sa ovakvim doplatama kao što je ovdje, dođemo na nekakvih 990. Uz nekakav minimalni popust koji oni daju, jer nije baš neki preveliki, dođe cijena nekakvih
900.950. Ovo je što je zanimljivo ovdje, tu je tank sivih voda, znači sva voda iz svih sudopera, iz tuše i svega dolazi tu. Kad se napuni, on se automatski prazni u more. I ovdje ispod su 6 baterija po 200 amper sati. I u principu to bi bilo to, kao što vidite, brod rađen za odlikaše.